Pozdrav Caraja! Dobrodošli u moj novi video. Sa vama je naravno standardno day low. Dan je poprilično dobar i naravno danas ćemo da snimimo neki novi video. Kao što vidite, ulice su prasne, kažu da je napolju neki taj virus. O čemu je riječ, pojma nemam, a i briga me. Bitno je kao navodno da imamo svi neke maske. Pa ja imam svoju masku, tako da se uopšte ne skiram. Danas sam odlučio da napravim krug do Trebevića gore, popijem neki sokić, naravno uzmijem na pumpi, napravimo par nekih fotkica, možda do neke bob staze ili vidjet ćemo ako bude lijepo vrijeme, ako ne bude previše hladno, ići ćemo i dalje. Molim vas onaj, ukoliko ste novi na mom kanalu, pregledajte ostale videe, bacite like, bacite subscribe, naravno ko se nije subscribeujte se na kanal i naravno šerujte. Ništa vas ne košta, opalite share jedan, bacite na story, okačite i naravno podržite brata. Vidimo se u videu, dakle idemo lagano spremiti se i krenuti prema Trebeviću. Artist production. Ooh.
Gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. I vozrca raja, kao što vidite, stigli smo na Trebević, vrijeme je prelijepo, fakat, znači idealan dan za nekog ovog vikenda, ajmo reći za nekih planina. A, naravno, ono što ću ovdje da odradim jeste da popijem neki sokić, eventualno ovdje kod Bob Staze, ili ću se popijeti gore, ima jedno lijepo mjesto na grad, ajmo reći, tu ću vam isto također pokazati u vlogu. Dakle, ovdje ćemo ostati napraviti par fotkica za Instagram, kome nema na Instagramu, nek me zaprati daylow 3u na kraju, znači upalite like na sliku, komentarite sliku i naravno ostanite u videu, lajkajte ovaj video, još jedno upalite share, upalite subscribe i vidimo se u nekom idućem videu. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. I ekipa, evo nas opet, naravno. Moram da vam pokažem još jedno idealno i jako lijepo mjesto za sjediti, za uživati, za odmor, za lijepu relaksaciju, za gotivno mjesto također za slikat se i ekstra pogled na Sarajevo. Znači, nedaleko od Bob Staze, tu dole gdje smo se slikali, gdje smo stali, neki, hajmo reći, 15 minuta hoda, 10 minuta hoda, nije mjesto gdje
je ekstra pogled. Ja prosto ne mogu da vjerujem kako je prelijepo i kako sunce, znači tokom cijelog dana sunce grije ovo mjesto i ekstra je stvarno. Toliko je bilo u ovom vlogu od mene, znači mogu reći komodno da sam ovaj dan jako, jako lijepo iskoristio. I opet vas molim, znači ostavite like, opalite subscribe i shareujte ovaj video, znači kačite i po tamo, po storijima, po, na Instagram slike i tako dalje, idemo znači do tih 1000 subscribera. Toliko bi bilo za danas od mene i moje Jamahice. Lijepo smo se družili, uživali smo u ovom danu, na neki način smo zaobišli virus i vidimo se naravno u nekom idućem videu. Ko nije gledao, nek pregleda i moje ostale videe na kanalu, a do tada vidimo se. It's production.